Lijep pozdrav, sa mnom je danas Igor Škrgatić, direktor i suvlasnik Beona, nacionalni sponzor konferencije financijske pismenosti. Igore, hvala ti što si sponzor. Šta te je potakla da podržiš konferenciju? Pa financijska pismenost je zapravo dio našeg ekosustava. Beon se bavi sa, recimo to tako, ex post rješenjima. Znači mi upravljamo financijskim oporavkom građana koji su u financijskim problemima, ali u interesu nam je zapravo da takvih građana bude što manje, jer jednostavno tržište duga je tako veliko da ne možemo ih sve spasiti, znači moramo raditi na ovoj preventivnoj komponenti. Zašto je financijska pismenost uopće važna? Teško je nabrojati uopće koji su sve razlozi zbog kojih je financijska pismenost važna. Nažalost, sva istraživanja pokazuju da je u Hrvatskoj ta situacija dosta loša. Događale su nam se i neke u prošlosti i problemi na financijskom tržištu. Recesija je bila dugačka, naš pravni sustav je vrlo upitan. Financijska pismenost je važna zato da građani su zapravo svjesni u što se upuštaju kad konzumiraju neke financijske proizvode i usluge i kako zapravo izbjeći u tom okruženju koje je takvo kakvo je, kako izbjeći određene zamke koje se kod svakog financijskog proizvoda pojavljuju. Da, financijska pismenost nam pomaže, znači da nekako jednostavnije idemo kroz život, a zato si ti tu sa predavanjima koje će Beon znači održati u Zagreb, Split, Osijek i Rijeka. Koja su to predavanja? Pa mi smo izabrali 3 teme, mogli bi naravno i više. Prvo je savjetovanje o dugu, to je prijevod engleskog termina debt advice. Prezaduženost je prepoznata na razini EU kao društveni problem. EU se s tim bori sustavno i strukturirano. Mi smo sudionik 2 velika europska projekta gdje je Hrvatska prepoznata zapravo kao jedna od zemalja u kojima je to savjetovanje o dugu jako loše razvijeno, praktički nepostojeće. I nadamo se da će priljev sredstava iz EU izvora da će dovesti do toga i promjene zakonske regulative, da će dovesti do toga da se kod nas razvije taj sustav za pomoć građanima. I da se brže izvuku iz duga. Da se brže izvuku i zapravo da nisu u situaciji da se nemaju kome obratiti kad su u financijskim problemima. To je prvo. Drugo je ono što je core business Beona, znači upravljanje financijskim oporavkom. Htjeli bi pojasniti na koji način to radimo, zašto je to važno, koliko košta biti blokiran i biti pod prisilnom naplatom, pod ovrhom, a zašto je to dobro restrukturirati na način da se dugovi objedine i zatvore sa jednim ili više kredita. To ćemo biti u 2 grada sa tom temom. U kojim gradovima je to? U Splitu i u Osijeku. A u Rijeci ćemo biti pod poslovnim financijama gdje bi htjeli adresirati jednu temu koju smatramo da je isto bitna, a to je zašto je financijski stabilan zaposlenik važan i za poslodavca. A znači da to nije samo problem na privatnoj razini, nego je zapravo i poslodavac taj kojem bi trebalo biti u interesu da ima financijski stabilnog zaposlenika, jer je on, ako je financijski stabilan, smatramo da je produktivniji i na koji način zapravo poslodavac može pomoći u tom dolasku do financijske stabilnosti svojih zaposlenika. Hvala ti, Igore. A vi ako još niste, možete nabaviti ulaznicu na Entrio.hr, samo upišite Toni Milun konferencija financijske pismenosti i odaberite željeni grad ili možda online opciju.